pjesnik u njemu nadlasao je glumca. Nakon završene Akademije dramske umjetnosti, odigrao je zapažene role u domaćem filmu i kazalištu. Paralelno je gradio pjesnički svijet sazdan od ljubavi prema zavičaju, prema čovjeku, prema drveću, prema svemu što se rađa, živi i umire. Do sada je objavio 20 knjiga poezije, svojim pjesmama zagrlio je i s njima proputovao pola svijeta glumački bard Fabijan Šovagović o njemu je zapisao. Enes govori pjesme različito. One nisu vene zanatom, iako u njima zanata ima, one su duša koja lebdi nad zanatom. Naš današnji gost je Enes Kišeć. Neka nam njegove riječi godinu koja je potekla učine bistrom i blagom prema svijetu. Na zlo sam odavno već okornjačio. Još jedino dobrota čista mene gane. Opete sam zavist okačio, Cvijeto moje zarasle su rane. Svaka himba meni je daleka, drugima sam kao samom sebi. Mržnje sve od ovoga svijeta ljubav moju potopile nebi. Pa ipak se kad, kad činim slabim, kao od srca umi se otima. Sam pred sobom ja oborim glavu, ne znajući kud bih sa očima. Cijenjeni gledatelji, izabrao sam pjesmu Neki stid da bude uvodna crtica za emisiju sa našim pjesnikom, glumcem, interpretatorom Enesom Kiševićem. Enese, hvala vam što ste došli u našu emisiju. Čast mi imati vas za gosta. Hvala vam što ste me pozvali. Krenut ćemo Enese od vašeg djetinstva, od Bihaća, od Ključa, od Sane i Une. Vi ste dijete Sune i Sane, rekli ste ot, jednom otud toliko vlage u mom prezimenu. <laughs> da, to je ovaj, Kišević je od Kiše, od Kiše. To ja svojoj kćerki, ona je sada magistrirala ovaj, svjetsku književnost i povijest umjetnosti u, Švicarskoj, u Čirihu. Kažem ja njoj ljubavi, mi smo ti kiša od kiševi. A ona kaže, tata, ali nije to možda od kihanja. <laughs> Tako da je kiša, ali kiša je čudo, ona je blagoslov neba. Zapravo, voda, ja sam zaljubljen u vodu. Čak sam napisao sonetni vijenac, voda je moja mati. E, jer voda donosi nebu miris zemlje, a zemlji donosi miris neba. Ona je, ona je spoj vidljiva i nevidljiva most, vidljiva i nevidljiva svijeta, voda. Po vodi sudeći, kako govori i Gete, tu smo, nigdje ne idemo, tu smo. Recite mi, Enese, nešto o svome djetinstvu. Rođeni ste 1947. godine. To je doba bijede, a vi ste živjeli kao kralj. Da, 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 da. To, gledajte, živio kao kralj, pa i sad živim kao kralj. Nisam ovisan o novcu, nisam ovisan o ego i o novcu, nisam ovisan. Živim dobro, ja sam s malim stvarima zadovoljan. Upravo sam na to da, i aludirao, da, da, jednom ste sami rekli, da. naša majka nas je tretirala Tako kao je. kraljeve. Da, da, ovoga... Um... Ja sam kao, kao dijete vrlo rano ostao bez oca. Jako rano. Otac je umro sa 39 godina, mama je sa 37-8 godina ostala u Dovica. Tri brata, tri sestre. O, nije primala penziju tri godine. Ja sam kao dijete radio, bio sam peti osnovni radio, ja sam vadio pjesak iz iz Sane, išao sam u šumu, radio ko oko, ovaj, sadnica, sadio šumu, skupljao Dakle, gus. teški fizički rad. Ma nije to bila lakoća. lakoća. <laughs> nije, nije bilo teško ništa. Ali sam znao zaraditi raditi mamine ovaj, poslije... Ovaj, cijelo, da, da pola godine od toga živi. Majka ovaj ono u ljeti i čak sebi novce se za, za more. Išli smo na more sa svojim šatorima, sa svojim, svojim grahom, sa svojim krumpirima. O, one drvene gdje smo imali, Bože, kad se toga sjetim. Bio jedan vaso koji je pravo sa albusom, je pravo gaće u moru. <laughs> A mi smo ovaj, gulili krumpire Prvi put sam vidio more u kaštelima. U kaštelu starom. I tamo imam sad jednoga, jednog krasnog, velikog prijatelja, velikog ovaj, humanog čovjeka, Joška Berketa, kapetana duge plovidbe. Poznajem koji... Joška i ovom prilikom ga pozdravljamo, zaista veliki čovjek. Nema ja, Joško je veliki. Čak sam mu posvetio jednu pjesmu, kaže, za života naseljavaj oči prijateljima, veseli srce svoje. Ne razmišljaj o njima, nego im dođi dok još možeš na nogama, na nogama svoje stajati. Jer, nažalost, bit će i više vremena kad ćemo se sve više iz očiju u misli preseljavati. Kad ćemo se još jedino mislima moći posjećivati. Još koje čudo, ljepota od, od čovjeka. Mislim. Ljepota, jedan plemeniti, Ljep... dobri čovjek. A poznajete ga? Apsolutno. Ja, ka... Joško svake godine organizira ljetovanje za... Za djecu iz je. Bosne i Hercegovine je, je, je. Jedan prekrasan, uopće, prekrasan čovjek. ko je tko? Ne, ne. Kao, kao što i treba. E, ja poznajem svijet periferije, poznajem svijet koji je odrastao u prilikama u kakvima ste vi odrastali. E, ja sam iz srednje Bosne i taj svijet je. obično ostane odalečen od umjetnosti odalečen od obrazovanja. Kako ste vi došli do poezije, kako ste došli do knjiga, kako ste zavoljeli umjetnost? Otac je jako volio knjige, majka je jako volila knjige. Majka je, majka je govorila da Desanko Maksimović, Andrića, Nazora, mnoge knjige je znala na pamet. Preko oca. Otac je lijepo svirao gitaru, jedino što je, eto mlad ja sam sad dva puta stariji od oca svoga ovaj e, otišao e, uvijek mi je, uvijek sam osjećao potrebu za ocem a griješio sam prema majci jer majka je bila i otac i majka to je jer stano kad čovjek ostane bez majke tad je siroče. bez oca nije bez oca nije pokušao sam oca uhvatiti riječima da ga ostavim u životu. I to je moj dug prema mojima i prema svim ljudima koje poznajem. Zapravo, mi smo, ja sam sastavljen od drugih ljudi. Ja u svom životu igram epizodu, malu ulogu. Glavne uloge igraju moji profesori, knjige, pisci, tako Imali da. ste veliku obitelj. To je bila velika obitelj. Pa, ono, prilič, tri sestre, tri brata. Svaki je brat imao svoju sestru. Nažalost, nema nas. Nema, ovaj... Taj stari brat moj je pjevao ko Mario Lance. Imao je tri, tri skale. Ovaj. Pjevao je sa ovim... O, sa ovim beogradskim, Bože, Čengalovićem. Sa njimi pjevao inače je u Beogradu studirao, jako je lijepo pjevao. Otac je krasno pjevao i krasno je svirao gitaru. Majka je lijepo pjevala. Brat je završio kompoziciju, Enver. A kako je bila, Bože, kako je to, kako se krug zatvori, kako je bila ovaj, glad. Ja sam znao čitav dan čekati u redu za kilu kruha. Da se dobije kruh. I bio sretan ako kupim to je, to je bilo ono vrijeme poslije rata. I sad on kaže, kao mali je govorio, ja kad odrastem ja ću biti pekar, ha, pekar, da, ne, da niko, nitko više ne bude u kući gladan. Ali kako je krasno pjevao, otišao je u Sarajevo i studirao je kompoziciju, svirao je klavir. Bio je jedan od, od najuspješnijih diplomanata muzičke akademije u, u, u Sarajevu. Čak da je Eli Bašić, majka od Relje Bašića, zvala ovdje da radi. Ona ima sad po cijelom svijetu škole i on nije htio iz ključa ići, nije htio od majke. I to je čudo. I, nažalost, umro je. Umro je od, i stariji brat, otišao je prije majke. Kako ste majke. se nosili s tim gubicima? Vi ste duboko emotivan čovjek, barem tak, kao takvu vas ja poznajem. Pa nećete vjerovati, svaki dan netko je u mene živ. Netko je u mene živ. I čas je to Husein, čas je Enver, čas je Nikola Tesla, čas je Vranko Ćopi. Ja, ja dišem za druge ljude. I razgovarate da, s njima svojom poezijom. Tako da, o, ne, ne, gubitka nema. Mislim, dok sam ja živ, dok sam živ, živi su i oni. Ovaj. tako da Kad mi govorite, Enese, o svom djetinstvu, meni misao leti prema Branku Čopiću, zato što ste vi iz istog kraja, malo prije kad ste pričali o kruhu kod Branka, ima jedna rečenica, o mjeseče, zašto nisi pogača da te usla s <laughs> je e, Vi ste se družili sa Brankom Čopićem i zapravo zadnjih godina ste bili jedini čovjek s kojim je Branko Čopić razgovarao? ti. Ja sam ti, ja sam vam ovoga dobio za najbolju dječju knjigu nagradu, mačak u trapericama, a Branko Čopić je bio konkurencija. Možete misliti. Branko Čopić, koga sam, ja sam u njega gledao kao bog, kao bogam, ozbiljno. Njegova ježeva kućica je da ne nabrajam. A on, on je bio ljepota. On je, on je meni od srča čestitao i rekao, ene se, tako sam sretan da ste vi dobili tu nagradu. Ja, vaš je pas najljudski. Ja sam volio kerušu od Jesenjina, o, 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 onda ovoga od Silvija Strahmira Kranjčevića, kasrotskom psu. Mm -hmm. kaže, ali ovaj je vaš najljudski. Tako da sam ja dobio nagradu o, i da mi je Branko se radovo u mojoj nagradi kao da je on dobio. To je veliko, to... ne se dakle, da vas pitam kako ste tumačili taj njegov gubitak volje za životom? Jako, te, jako mi je teško odgonetnuti. Zanimljiva je priča o Branku. On kao, kao mali, on je, u, u, njemu je džed bio sve. Mislim, više i od majke i od osa. Džedrade. Džedrade. O, pa on je oživio likove. Ti likovi su življi od nas. Je li istina? Nikoletina definitivno. I jači i življi. Os, I I, i radi, na oružanji. Je, je. Čudo. To je ono što majka nas rodi pa smo smrtni. Ali kad nas pero rodi jednog Branka ili Dostojevskog ne znam Kamija da ne nabrajam onda smo, onda smo vječni vječni smo zapravo to je ono po riječi smo nastali i u riječi se stanimo mislim. naša je duša u riječima to je da se vratim na branka, Branku, branka ovaj, on je kao mali dobio jednu šalicu iz novog sada od tete i na njoj je bio branko branko radičević a on je po Radičeviću i dobio ime, Branko, djed mu dao. Onda su mu čitali Branka i to je čudo. Inače, Krleža je jako ucijenio Branka, jako, jako. Andrić, Krleža je čak pisao o Branku, Andrić je bio, on, Andrić ništa, vrlo je malo pisao, ali volio je Branka, ali nikad nije ostavio zapis. Krleža je baš cijenio i volio. Vranko je bio jako obrazovan. On je bio jako načitan. On je filozofiju studirao. Čudo. I kad, kao mlad je prespavao, kao student je prespavao po tim mostom. Gdje, gdje će se ubiti. I nije htio skočiti u savu, se boje ostati živ, nego na, bet, na beton. Dakle, sa mosta Branka Radičevića po kojem je dobio ime. Da, da. Pod most pod kojim je spavao da, kao da, student. Da, da. Taj krug se zatvorio i... Baš se zatvorio taj krug. Ja sam bio u Beogradu tad. se, o... vi ste zagrebački džak. E, između ostalog. E, Akademiju dramskih umjetnosti ste završili u Zagrebu kako ste došli do Zagreba, negdje sam i do akademije posebno, jer negdje sam pročitao da vi u svom kraju do prijemnog ispita na akademiji zapravo nikad niste bili na kazališnoj predstavi. Ne, nikad, nikad, nikad. sam bio u cirkus. <laughs> skoro sam otišao <laughs> sa klaunima. Čistio sam slonovima, ona izmeti, tako. Radio sam u cirkusu i skoro sam otišao s njima. Ovaj, da, Uh, kao mali sam sanjao biti pilot pa jedno vrijeme uh, fizika privlačila pa otac da je ostao živ on je mislio da studira medicinu a ja sam nije se imalo novca mislim i to je dobro kad se nema novca čovjek stvarno postigne više <laughs> ja sam otišao u Banja Luka ta su tražili glumca stažista i primjer sam tamo u ekipu bio je jedan Boris Kovač, veliki glumac, veliki, ne znam, to je Zagreb ga pamti jako, ali naš Pero Krgić, Adem Čejvan, i da ne nabrajam, stvarno velikih veliki glumac je bilo i od njih sam učio, što se kaže, zanat. Ali imao sam sreću da me je gledao, o, zapravo on je režirao tad Tomislav Durbešić. Režirao je Sudanio od Petra Kočića. Ja sam tamo igrao nekog ključara. <laughs> I zapazio mi kaže, ene svi bi trebali doći na Akademiju. I ja sam došao na Akademiju, ali nas je bilo preko sedamsto iz cijele Jugoslavije, to je bilo. I nas je osmor primljeno. Recite cijele... nam samo sastav žirija, jer je bio fascinantan. <laughs> to je bio jedan ozbiljan žiri. Da, da. Ranko Marinković, Kosta Spajić, Kosta Spajić koji je govorio desetak jezika, kad bi ga pitali kad bi govorio talijanski govorio iz kojeg ste kraja u Italiji, kad bi govorio njemački, iz kojeg ste kraja iz Njemačke, kad bi govorio francuski, i da ne nabrajam, Kosta je bio čudo, jedan od najvećih. Znači, Kosta pa je bio unutra... O, bio i Tom Durbešić, naravno. Tom, Tom Durbešić, Bratanić, Ranko Marek, Đorđa Škavić. Bratoljub Klajić. Bratoljub klaić da, da. Bratoljub Klajić, on je bio velika ekipa, mislim ono. Kako ste prošli od 700 ljudi, vi koji nikad niste bili u kazalištu prije? <laughs> ja sam, kad, med, kad su pitali što ste pripremili, ja sam rekao što želite. <laughs> Očite antiku. Ja sam radio na Euripidu, na Esilu, na, na, na Sofoklu. Znao sam puno toga. I onda sam govorio Hemona iz Antigone, da. I sjećam se dobro, ovaj, ja kažem, od bogova je babo ljudstvu razum dan. A kaže Klaje, čiji je to prijevoči vašeg kolege Đurića? Ja <laughs> onda je do... Jer <laughs> je Đurić pitao Klajeća, jer vi u Zagrebu kažete filosofija ili filozof? Kaže fi, filozofija, onda ste vi svi zomovi, a niste somovi. <laughs> Kako vas je primio Zagreb? Zagreb je na glasu kao sredina koja do tepence prima malo teže dok se ne uklope. Kako je vas primio grad? Dojdoše, dojdoše. Da, da, <laughs> dojdeke. dojdeke. Pa nis, e, nisam imao, kako bih rekao, nisam... nisam imao ovaj, velike muke oko toga, mislim, problema. Ja sam se dosta družio s muzičarima, s Boškom Petrovićem. 30 godina smo mi radili, mislim. O, pa ovaj, Arsen Dedić, stvarno. Tako da sam bio zaštićen ljudima. I Ranko Marinković, jedna je moja pjesma kružila po Zagrebu. Kružila Koja je? Jedna. To je ova uh, <laughs> I ovoga. I Ranko me sretne, ja sam Ranka gledao kao Čopića, mislim. to je. Ranka sretnem u onaj Korzo Kavana. Kavana. Mm. I on meni kaže, Enes, lijepo je da ste upisali akademiju, ali nemojte ostavljati poeziju. To mi je Ranko rekao. On vas je ohrabrio to, da ostanete to da, u. da, to je. I zapravo, ja sam prve korake napravio u, u Zagrebu. Premda ovdje imam pjesmu koju, koju sam pisao kad sam bio peti. Peti, peti osnovne. Ali, Peti razred, hoćete ih čuti možda? Radu. Ovako kaže, zove znači se Pogača. Bome, u Zagrebu smatraju da niko ne govori pjesme kao vi. Uvijek A. kažu Kiševići i, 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 i Šerbeđija. Pa mate Parlovi, bolje govori. Mate Parlovi. <laughs> mate Parlovi je čudo. Svi se možemo sakriti, svi. Boksač kao najbolji Recitator. Da, da. Kad su njega u ova mračna vremena pitali, o, o, Mate, jeste li vi nacionalista? On kaže, kako ja da budem nacionalista, ja sam svjetski prvak. Da, na što mislite kad kažete mračna vremena, što vam je sve? Pa na svet? rat, na rat, da, na da, rat, da. Naš mrak, mislim, još, još je taj. Na mržnju. Na na... Na mržnju da. Ovako ta moja pjesma kaže, ona je uh, pogača. Još kao dječak sam u šumu nosio uže i nisam slutio nikakve varke kada mi stabla ruke pruže. Ja sam samo skupljao suharke. Uprtim zoru na ramena ko sunce oblak oko vrata. Nadavnom plast sunčana sjena suče vatrom od suha zlata. U ruci sjekira zmija u procjepu. Iz džepa od stari očevih hlača puši se istom ispečena rumena, a slatko topla kod duša moje drage majke mala pogača. Kao da sunce u džepu krijem, srce je moje od usta veće ko ptiče kljunom udara bije, crkuće pišti poletjeće. U kući je malo kad bilo kruha. Otac je u jesen s lišćem otišao, a mi smo iz šume vukli drva suha da snijeg nam ognjište ne bi zatrpao. Obnoć bi vjetar pod repa kao mačak uz dimnjak mjaukao, cvileći kroz zasan trošna crijepa u meni bi šapom zagrbao. Svu noć mi usnu kruh miriši bijeli, vani kao kost ključ stegnula zima, budim se, vodom zavaravam glad. Vidim oca, riječ mi iz usta otima. Pregladnjelo tijelo gladne mori, glad za životom je veća i kada se sav svijet u nama obori, uspravan je ko život duboko osjeća. Život je sine najveće je blago, on duši je radost, svečanost, blagdan, iz mene govori moj mladi otac koji je života ostao gladan. Prekrasno je. To ste napisali u petom razredu osnovne škole, da se razumijemo. Da, da. Sa 12 godina. Postoji jedna famozna fotografija. Na toj fotografiji ste vi u dimu lapidarija da. sa visoko dignutom rukom. Fotografiju je snimila Marija Braut. Da. Vi govorite neku pjesmu, čini mi se, barem po izrazu lica, uvijek sam se pitao koju pjesmu govori na toj fotografiji. zemlju, hoću da siđem. <laughs> Mislim da sam to govorio. Sjećat, vi se naravno sjećate, vi ste ujedno i svjedog vremena, osim što ste se družili s cijelom plejadom umjetničkih velikana i velikanki, da tako kažemo, kao što je Marija Braut, jedna famozna žena, e, Htio bih da mi kažete svoje sjećanje na kraj 60-ih i početak 70-ih. To vrijeme u Zagrebu se događaju studentska gibanja, najprije 68-a, potom 71-a. Kako ste doživjeli to vrijeme? Te, teško, teško, ovaj, jer ja sam volio, ja sam sačuvao prijatelje u ovom ratu, svuda, i u Beogradu, i u Skopiju, i u... Sačuvao sam ostali, nisam napravio zidove, tako da teško mi je padalo jer sam slutio raspad, da se raspada to. Već tad ste slutili da to ide k vragu. Da, da, da. da, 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 da. Ovog, tako da, da, da vidio sam gdje, gdje nas vodi, ovaj, kako bih rekao, masa masa gdje nas vodi. mogao se u Zagrebu tad osjetiti nacionalizam? A jest, na svim, na, svim stranama. Nažalost, svuda, svuda su... Ovaj... Pitan za Zagreb jer ste vi gazili tim ulicama, ali da. I Beograd je da, vaš grad, da. i Bihać je vaš grad, da, i Sarajevo da, je vaš da, grad. Nego kad ste spomenuli zidove, re, rekao ste nisam gradio zidove, da. meni pada pade na pamet, ne, vi ste preskakali zidove. Naime, malo ljudi <laughs> da, da, zna da. da ste se vi u mladosti bavili skokom u vis. Jesam, ja sam skakao 186, svoju visinu sam skakao. A, a zapravo jako volim ovu Blanku Vlašić. I... Kako ste joj posvetili jedan haiku jest, jest. za koji ste nagraženi prije olimpijade I... u, u Tokiju, ako se ne varam. Da, da i kako sam stano stidljiv i danas ostao stidljiv. Dakle, dobro sam vas prepoznao u onoj dobro, pjesmi stidljiv. Dobro, dobro, dobro. <laughs> Jer ja kao dijete nikada, ja sam kad bi mama ili da otac rekao da ajde govori stiho, ja sam ispod stola, a sestra se penjala na stol. <laughs> ja, stidio sam se, ja sam se dugo stidio. Čak kad sam igrao Lisandra u snu ljetne noći, meni Šovagović doje, Faba i kaže, Enese, pa ti sjajno to igraš. Kako se ti crveniš? Ja kažem što ovo, to ja privat. <laughs> <laughs> nije to poslovno, ne, nije to je privatno. To, nije to gluma. Volio vas je Fabijan Šovagović. Da, da, Koliko znam, pisao vam je, je čak i predgovore ješ, za, ješ, za knjige je, poezije. Je, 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 Vi rekao ste za njega da je također bio pjesnik. O, za šovu? Da. On je bio sjajan zdramski ovaj, pisac. Da. Pa i Filip je, sin mu. Je, Filip je odličan. Filip je sjaj, sjajan čovjek da. i sjajan lomačan. I gloma, dobar čovjek, da, da. da. Tako da, evo, od tog stida, govorim o stidu tam koji mi je ostao, danas, kako bih rekao, kad, evo, kad se čini ovo što čine zlo, kao da ga ja činim, ja se kao čovjek stidim, zar čovjek može imati um a da to čini. Evo. Hajde, kao, se... da ja sam, kao da je moja ruka. Te to radi. Evo. Ovo poglavlje o školovanju u Zagrebu, akademiju, da završimo s onom vašom zagrebačkom pjesmom, Jedan korak. A, hoćemo. Hoćemo. A nismo dovršili Ćopića. Ali dobro. Do... Biće još dana. Ovako kaže. Jedan korak za Matoša jedan korak za Lisinskog, jedan korak za Krler, jedan korak za Bjelinskog, jedan korak za mog Teslu, moga Branka Miljkovića, mog Desnicu, mog Grigora, Petra mog Preradovića. Jedan korak za Gavelu, jedan korak za Spajića, mog Arsena, moga Boška i maestra Kuljerića. Jedan korak za Singera, za mog Bepa, moga Tina, Kaštelana, Vesnu Parun i mog Kostu Valentina. Jedan korak za Ljiljanu s pošla na put. Jedan korak za Robića i Mariju moju braut. Jedan korak za Špišića, jedan korak za Vukova, za Vukasa, za Šurbeka, moga Percla, mog Parlova, za Klajića, Budilicu, za Supeka i za Šurdu, moga Toma, mog Izeta, Crnkovića i Fra Dudu, za mog Španka, Devidea, Plažanina, Vraz, Ljubicu, za mog Jožu, Prudeusa, i Janicu, rajzericu. Jedan korak za sve pale, za sve bližnje, za sve bliske kerempuhe, potepuhe, za sve gupce, za sve zrinske. Po Zagrebu tako dan za danom hodim, budim sjene drage u šetnju ih vodim, kaptolom, gradecom, ulicom, britancem, Zrinjevcem, Tuškancem, Jelačića Placem, Maksimirskom šumom, kroz sunce, kroz kišu, štetam sjene drage što u meni dišu. Prekrasna je i zagrebačka je, Uh, u Zagrebu ste se etablirali kao pjesnik, u Zagrebu ste se etablirali kao glumac. Uh, vremenom su vas počeli doživljavati kao zagrebačkog time i kao hrvatskog pjesnika, ali vi ste ujedno i bošnjački, i jugoslavenski, i srpski pjesnik. Kako vi osjećate tu pripadnost kad bi vas sad uh, stavljali u neku enciklopediju ili u neki pregled književnosti? Kako bi se opredijelili, ako nije tre teško da, pitanje. Ba nije, ba nije. Sve, što je, sve što je vrijedno je opće dobro. Opća baština. Evo, svjetlo ide svjetlu. Ne može se dijeliti svjetlo. Evo, Tesla je živ. Tesla je živ. Ja pripadam kažem baštini i takav sam kao čovjek. Ja kad dođem u Beograd, govorim svoje kolege, da li je to Sterija, da li je to Miljković, da li je to ne, ne, o, o, ovaj, Crnjanski ili ne znam tko. Kad dođem u, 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 u Teheran, govorim Hafiza, govorim Hayama, u, u Beču govorim Helderlina, u, u Francuskoj Bodle. Ja nosim baštinu svijeta. Dakle, poezija je vaša domovina. jest. To moja zapravo. E, kako je pjesnik uspio pobijediti glumca? I je li ga uspio pobijediti? Kako je pjesnik u vama nadjačao glumca u vama? Vi ste imali neke vrlo ozbiljne uloge i počeli ste vrlo ozbiljno e, raditi u glumi. Glumili ste u nekim od naših velikih filmova kao Štefica Cvek i sl. Kako to da je pjesnik na kraju nekako izbio na površinu? Pa zbog samoće. Mislim, glumac ne može biti sam. A ja samoću tu volim. Jer kad sam sam, onda sam sa mnogim ljudima. Ovaj. Nikad zapravo nisam sam. Ove. Jeste li dugo A... samovali ovako? O, Neko još ste... kao djete, da. <laughs> Ali ima jedan, o, Ja i kad sam sam, nisam u lošem društvu. <laughs> o, ovaj... Jer sam u najboljem društvu zapravo. Zapravo... O... Mislite I na one... svoje kolege? Na, yes, yes. Više na sam, poeziju? Više, više sam sa drugima kad sam sam, nego kad u, u masi se utopim. Živio sam jedno vrijeme u Parizu, pasena, mislim, u, znate, u, ona izgleda mutno. Međutim, jedno me, jedno me jedna kapljica poprskala, i ona mi je ovako na, na, na kaži prstu bila bistra kao suza. To je za nevjerovat. Čovjek izdvojen iz mud iz, iz, gliba, iz mase je ovaj, bistar. Stopljen u masi, on se valja. To je. Dakle, da bježimo od mase? Da. Od mase treba bježati. To je dobar savjet. Da, da. da. Hajde da ga uzmemo i kao savjet za ovu godinu kad masa negdje krene, <laughs> da, pogotovo ako je u pitanju da. hajka, vi bježite na drugu stranu. Tako je, tako je. E, Htio sam vas pitati e, vezano za vašu prvu knjigu poezije, to je izdano 1974. godine zove se mladić nosi svoje, svoje prve, prve pjesme na ogled, na ogled. mene zanima kome ste vi nosili svoje prve pjesme na ogled a ja sam stidljivo to nosio. Ja još uvijek nosim prijateljima. čitav život to radim mislim. Nikad ne Ajde kad sam napisao sonetni vijenac Nikoli Tesli, tad prvi put sam rekao, pa dobro, ja sam pjesnik. <laughs> dakle, ipak da, ovaj, da, uh, vam je falilo samo pouznanje? Nije mi falilo, nego bi je stalo do pisanja. Da. Nije mi stalo do novca, do slave, do, do odjeka, do toga ne. Ali do pisanja, da. Mislim, ja, ja, mene, ja, evo, kad sam Tesla pisao, on je mene hranio. Ja nisam 15 noći spavao. On je mene hranio. To je čudo. to Ali, Pa da je te si... u neku vrstu ekstaze, pretpostavljam, kada do... pišete. Pa, uvijek me nešto malo podigne od zemlje. Uvijek, uvijek me malo podigne. a Što je to? Jeste li ikad razmišljali o tom? O... A pa to je to nadahnuće mislim, to lebdenje, to je... Ja imam jednu pjesmu koja govori sve u meni za mene radi. Rade mi oči, rade mi misli, rade mi srce. U uhu mi žubor, u nosu miris zemlje, suza radosnica pod jezikom. Ništa ne treba. Sunce mi na licu, Netko u meni za mene diše. Ima netko ko brine o nama. Kako smo pred ove o, blagdane bilo bi lijepo da vam kažem ja volim Frabonaventuru Dudu. To ćemo svakako govorit e, Emisija će nam ići kao prva u novoj godini, pa ćemo Frabonaventuru Dudu osvetiti godini, da nam bude lijepa i blaga kao njegove pjesme. Ali prije toga ću vas pitati šta su nama pjesme? Šta nam je poezija i šta nam može donijeti i šta nam je činiti s poezijom, gospodine Kiševiću? Poeziju treba živjeti. Poeziju treba disati. Kao i, i, i vjeru treba živjeti. Ne treba je nametati ne treba. Do vjere moramo sami doći. A pametna djeca će doći sama. Ako im namećeš nešto, bježe od toga. A vjera se suviše nameće. Suviše se nameće. A, a... moja mama u tome je bila mudra. Ona je, nikad nas nije, ona je bila vjernica. Ali nikad nas djecu nije uvodila u vjeru. Ne. Odras... sjećam se jedne vaše rečenice. Ja imam svog Boga, moj bog nije ovaj službeni tako je, bog. Tako tako. A kako je vaš... Kak... Pa ja ne vjerujem da je čovjek stvorio zrak, da je stvorio vodu, da je stvorio more. To ne vjerujem, mislim. Da je stvorio nebo, to ne vjerujem. Da, onu. da, to u to ne vjerujem, mislim. Ne znamo tko je, pa mucamo i kažemo Bog. Ali u to nešto vjerujem. Pa evo, moderna fizika. Što, što više ovaj, hoće da, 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 da definiraju svjetlost, uvijek bježi. Uvijek, ne, ne, ne da se definirati. To je nešto, nešto što ne znamo. Kako ono reče Česlav Miloš o poeziji? Poezija koja ne liječi narode. Tako nešto da, slično, ako da. se ne varam. Može li nas poezija liječiti? i kako je biti pjesnik u ovom ružnom vremenu kad nas zasipaju fotografijama mrtvih i ranjenih sa svih strana svijeta. Uzimate li to kao jedan dio svoje inspiracije? Jeste li išta napisali povodom ovih zadnjih užasnih događaja u Ukrajini, u, u pojasu Gaze, jesam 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 pa zato je ovaj, ja to je moja dužnost kao običnog čovjeka a kamoli kao pjesnika ja pjesnik i jest da da, da da vodi glas da da čovjeku glas da da, da nepravdi glas da da, da da istini glas mislim bili ste na prosvjedu uh, protiv uh rata u Gazi u Palestini Gazi. govorili ste jednu pjesmu a ja bih volio da nam o tome kažete jednu pjesmu koja se meni učinila da je prekrasna vi ste se složili zove se sjeda djeca ja imam tu odštampanu da uh, da, da. Uh, ako želite sam... možete i vi pročitati mogu pokušati <laughs> se, ali to. sigurno neću govoriti kao vi da sve to što čovjek stvori, to još se sagraditi može, ali oni ruše i ono što si ti stvorio, Bože. Podijelili su i tebe da lakše vladaju nama, o, kad bi mogli, zra, zrak bi sapeli granicama. Kako je čovjek mali, kako zarasto u mržnji, a grana ruža miriše i ruci koja je skrši. Kako plakao ne bih, ta puklo bi srce i svecu, kad vidim da majke na svijet rađaju sjedu djecu. Za kakav mir mi je ginut kad mir od uvijek postoji, on bi se i sad čuo da ne zveckate oružjem svojim. Za koju mi zemlju je pasti kad ja sav pripadam zemlji i sve nedužne žrtve sahranjene su i u meni. Da. Slobodno vi mene ocijenite, Ne, do, blizu kao Dobro, dobro, pa ne, ne. Ko po vama govori najbolje poeziju? Uh, kod nas, među našim glumcima, uvijek se tu negdje nalazi Šerbeđino ime. Ima li još dobrih? O, ima, ima, ima jedna, jedna glum... ma ima više. Luko Paljeta govori sjajno poveći. Luko Luko Paljet, Mika Antić je govorio sjaje Sa Mikom ste se isto družili? Da, da, da. da. Mika Antić. Pa, o, bra, meni Brana Petrović govori. <laughs> Čudesno. Moć govora. moć govora. Pa Aleksandar Pet... Aleksandar, Aleksandar, ovaj, Bože, Petrovic, ne, Aleksandar, o oh majko, kako se, zna? Aco, majstori, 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 <laughs> na krovu, u, uh, znam, prezime sam zaboravio, bio prijatelj od, od Brane petrovića Imam, ima, ovaj, poeziju je lijepo govorio, Aca Sekulić, Aleksandar Sekulić. Da, da, da. Ovaj, lijepo je gore Jure Kaštelad, jak. Nije vas nikad, da, da. Vi, vi, ste ovaj emotivan čovjek, pjesnik ljubavi su vas nazivali, za Valentino ste jako traže Nije vas nikad pokolebalo ljudsko zlo pisanju poezije? I Ali. mislite li da se poezija suprotstavlja zlu i šta je to zlo? To sam pitao nedavno. Da. Ovaj jednog od gostiju mora se mislim, mora se zlu se mora suprostavljati ne samo poezije nego svi se moramo ja bi ja ne bi se ja ono što kaže je mi kaže on kaže, ne molitva, naredba da se ne čini zlo. Naredba! kakve moliti za, za, za mir, za nego da, na, da se naređuje vlada narodu naredba ne molitva. i to, to je sasvim ispravno mislim to je što mislite o pjesmama iz kojih ma, taj, taj lijepi glagol provejava provejava mržnja ima pjesnika Oma, koji grozno, ja, ja, evo ja, ja, recimo ja sam... pad, pada mi na pamet matija bečković Čera ćemo se još... Ma da, to, ovoga... Ne volim, ne volim poeziju koja... A to je ni pjesme koje vuku na korašnicu. Na muziku, na muziku ovoga Chopina nema korašnice. Ja volim tu ljepotu slobode, slobodu volim. Slobodu i u poeziju i u svemu, tu neovisnost. Koliko je imamo danas? Je li, kad usporedite, uzima li nam kapitalizam slobodu kao što su je, recimo, uzimali komunistički cenzori? Pa uzimaju, evo, konkretno Europa nema slobode. Ja, to su kod jednog Schopenhauera, jednog Goethea, jednog Helderlina, da ne nabrajam, mi smo telci, obični telad. Telad, čija telad? Sile koja s nama upravlja. Nažalost, nemamo svoje slobode. A vi ste poznati po tom što ste svoje pjesme posvećivali drveću, i životinjama, i je. kapima. O... Ne, jedna vam je pala na pamet, pretpostavljam. Da, samo da vidim ovoga. Ali ipak najdiljiviji onaj ciklus pjesama koji ste posvetili svojoj majici. Čini mi se da... da, da to je da. Tu se pršti od emocija. Ovoga, to je lamba u prozoru zapravo njena. Ovaj, čim ne udari neko, oluje, kiše ili snijezi zaspu, moja majka posklanja sve cvijeće s prozora pa u okvir okna okači lampu. Kome to svijetliš? Gunovan pitam, a majčin glas obavi crni šum drveća po ovom mraku beskućnih sine. Bolje vidi lampu od cvijeća. A mi stavljamo žice. Moja pametna majka stavlja lampu. Da to. da to je to je gledam štalska ja sam išao k vama ovoj, na, ovaj, na ovaj lijepi razgovor to šarenilo pred blagdane to kako je to lažno kako je to lažno treba biti sa tim nesretnima s njima treba biti njima kad daješ daješ i Bogu, daješ svima. To je to je. O, na takve ljude treba misliti. Apsolutno. To je mama moja rekla bjede nestati kada, kada svaki čovjek bude osjećao tuđu nevolju kao svoju. E ne se Prima? kako ste doživjeli trenutak kad se raspada država za koju su vam govorili da vam je domovina kad se radi 90-ih, vi ste čovjek u, u u naponu snage m, gubi se tlo pod nogama mnogima. Kako ste preživjeli tih nekoliko godina? Ha, teško. Teško, vrlo teško. Jeste li, li imali da... problema? To... Mnogi ljudi ne... uh, su imali problema zbog imena i prezimena. Pretpostavljam da ste ih vi isto mogli imati. Nažalost, da. Nažalost. Ima, ima ars... Arsen je to jako dobro rekao. Arsen je bio činik plemeniti. Jedan, jedna novinarka je pitala kako vam je bilo u radcu, A on je rekao, rekao je Arsen, sve ono to vam nisam rekao, nemojte nikome reći. <laughs> dakle, bilo je da, je, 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 je. Pretpostavljam na nacionalnoj osnovi. Da, da, da. da jesu li vazali su me telefonom balija u, balija u aziju u Aziju. <laughs> što biste im odgovorili na to što ste im odgovorili na to ništa ništa, ništa. što, što ništa, čovjek može ništa, ništa nego kad bi se ti poslije recimo pojavljivali bježali su od mene bježali su ja sam ostao uspravan i sam. Su... ostao sam to što jesam ja se ne stidim ničega što sam činio mislim jer nikad nisam iza sebe ostavljao neke... O, ima, ima... ću vam ovu pjesmu, ona puno govori, ovaj, jeka, što sam ja kao dijete naučio. A kako je ne se bilo slušati tu jeku, muke u zavičaju, bihač, ključ, to nije daleko odavde, to je na, na, na sat i po dva, tri sata od Zagreba. Ja, ja sam ključ dobivao preko Pariza, nisam mogao dobiti izravno, jer telefonske vezve nisu radile, ali sa Parizom su radile. Tako da sam preko jedne Marije Kloc uh, uh, dobivao in informacije što mi je s majkom, što mi je s braćom, što mi je sa sestrama i tako. Da ne pričam, hmm. ovaj, to je vrlo bolno. Uh, vuče li vas pod starostu zavičaj kako bih rekao ovaj, ključ ja sam rođen u, u bosanskoj krup ali sam bio samo dva mjeseca kao mali no. sam već otišao tako da je moj zavičaj zapravo uh, bio je dok je mama mi bila živa u ključ. Ključ. Mm. Ali kad, kad, kad majke nema, nikoga skoro nemam, nemam dolje ništa. Osim prirode, osim prijatelja nekih koji su o, sjajni. U, vuče me, vuče me doći, ali baš ne bi, ne bi tamo živio. Jasno, vi ste već da, navikli, da, već dugo ste u Zagrebu, tu je veliki grup prijatelja. Djeca, ovdje djeca. su mi, da, da. Tako da, ne znam. Jeka? Jeka to sam kao dijete naučio evo recimo igraju se u, u blatu igra se dječak i djevojčica i sad pita dječak djevojčicu kaže što ti očekuješ od 2023 godine a ona kaže cvijeće kaže zašto cvijeće zato što sadim cvijeće <laughs> A što to vi to očekujete od 2024. Da. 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 <laughs> što ste posadili? <laughs> ono što sam posadio, da. To je sad, čitao sam sad jednog slikara krastog iz, iz Gaze, prognanika, pa ga policajci tamo pitaju, ovi progoniti, kaže, pa zašto vi, ne, zašto vi slikate o, prognane, zašto slikate uvijek žene, bolne, izraza, zašto ne slikate cvijeće? Zašto ne slikate? Zašto vi ne sadite cvijeće? Zašto vi? Ovdje, ova pjesma govori upravo o tome, ono što, što sadiš, to će ti niknuti. Apsolutno. Ovoga... kao djeca sam ovo zapisao, mislim, zapamtio, poslije sam pisao. Um, padoh na kamen te zapomagah, majko moja, a netko ne vidi, ponovi za mnom, majko moja. To se ti meni rugaš, povikah nađ, ali on povika na me, rugaš, rugaš. ne, jedan glupi, Proderem se iz sve glasa, međutim i on se prodere. Glupi, glupi, pojavi se da te vidim, kukavico. Zagrmim nađ, no i on istim glasom zagrmi na me, kukavico, kukavico. Otac mirno sasluša moje jadikovanje, zatim mi reče. Odvedi me onamo gdje ti se to dogodilo, pa da i ja koju riječ prozborim s tim čovjekom. Kad dođe smo do one udoline između dvije planine, otac radosno povika, zdrav mi bio prijatelju. A nevidljivi čovjek istim glasom uzvrati, prijatelju, prijatelju ti prijatelja, tako je lijepo, uskliknu otac. Međutim, i onaj nevidljivi usklikne lijepo, lijepo, lijepo mi je s tobom i šutjeti, i šutjeti, i šutjeti, ponoviše obojica skoro u isti tren. Zatim sve utihnu. Svi se nađo smo izvan riječi i planina i otac i ja samo su ptice svojim tihim pjevom uzvraćale tišini njezinu jeku prekrasno Enes, zaista prekrasno kao i mnoge vaše pjesme ali neke pjesme naprosto zažive drugačije od ostalih kod svakog pjesnika, ima velikih pjesnika čije tri, četiri pjesme recimo iskaču. Koje su u vašem životu tako iskočile međunarodne mase pa onda zaplovile? Znam da je jedna, to je krasno. I to pa je taj, prekrasno. Pa prekrasno. Da, je, ta je pjesma mene obilježila, čitav život moj. A zašto, kako? <laughs> ne znam. Kako se ona tako probila i postala? Ne znam, to je bilo ono vrijeme, uh, tad su se minice nosile jako, da. I ja sam se u jednom društvu, jednom društvu, razbarušen, <laughs> u Bertu sam nosio, imao sam pet kila kose, <laughs> Visok, zgodan, da, izu, zaista, da, na da, fotografijama ste je, kao glumac, da, zapravo vi jeste glumac. ovoga, i bili smo na, na jednom, bilo je nas jedno 50 u, to, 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 u tom stanu, ogromno na trgu, na trgu Republike tad, i jedna janja koja je nosila mimicu u gro plano koljena, ona Pikašova. <laughs> i kaže meni, e, Enes, ako možete samo malo, ovaj, jer onaj je tamo preko puta mene ima kola i deset milijuna na knjižici. Ovaj. <laughs> A da se vi pomirite da on... <laughs> da, da, da on, da. Da uđe u gro plan koljena. A na sve što bi ja rekao, gole, pa to je krasno, pa to je krasno. Kako to je krasno? Al, zanimljivo je kad je, kad je ovaj, poslije 34. godina, kad je ta pjesma postala užasno popularna, ona meni ide, u, ide preko trga, skače i više, e, ne, ne. ja gledam, ne, ne mogu da se sjetim, kaže, ja sam ona glupača što je govorila, pa to je krasno. <laughs> Slatka je bila. Nego ima lijepa anegdota, Ana, Ana Karić i ja smo igrali Puškinovu bajku, o ribaru i ribici. U Varni, u Bugarskoj. I sad, umjesto da nam plati avion, mi smo išli autobusom. Autobus, a Varna na kraju svijeta. Ja nisam znao da je ta Bugarska ogromna. <totipra> ogromna. A Varna je... I Crno more je ogromno. Mm -hmm. Jadran je ko mala banja ovaj, sprem Crnog mora. I sad, krasno smo tamo bili smo na o, o, lijepo smo prošli čak smo neke nagrade dobili i sad vraćamo se a ovi naši kupili kačkavalja, pa one ruže ruža one parte pa ne znam i vina. Ne. i sad su se bojali jer dođemo na grane sa srbijom i sad ovaj kao kod nas nekad u Trstu. Sve, sve ide vani, sve, svi koferi, pregleda se. Ali Bugari ne pušta, igraju. Igra, tekma je neka na, na televiziji, nikoga ne pušta. Dok nije završila tekma, onda sad drhte ovi i sad ulazi. I tad mi je stvarno prvi put odgovaralo, mislim, ono, ljudi me prepoznaju, ali tad, ja ne znam kad sam tu prošao, a to je bilo prije pa 15-a godina, 20-a, ja kad ne znam koliko je, Bože, Ana, kako je otišla, Ima, 15-a godina. I sad <laughs> ulazi jedan policajac, a, a nas je unutra desetak tehnike glumaca. O, Saša ovaj iz TBF-a je igrao Puškina. Saša Antić. Da, Saša Antić. O, mala ova Maja Kovačić je igrala Ribicu, Ana je igrala o, igrala o, ovaj, baku, ja sam igrao starca. Valtel uh, je režirao, Robert Valtel, ne znam što li za njega, i Buljan. i dvojice. Lijepa predstava. Uh -huh. Dobili smo kritike 50 godina kao najbolja predstava u Europi. vrlo lijepa bila. I to u, u, smo radili u, u ovoj žar ptici. I sad ulazi jedan policajac unutra ovi drhte drhteni, <laughs> sa kačkavaljom, <laughs> i ovako gleda u mene, gleda u mene, ovako gleda, kaže, bani su padali pjanci umjesto snega, bilo je sjećanje, kiševiću, šta vi radite ovdje? <laughs> ja kažem, ja kakav jesam, ja kažem, ma igrali smo, a evo Ana Karići. U, samo je tražio potpis odane i mene i samo ovako. Niko me nije ni je pogledao. <laughs> Tad bi odgovaralo. To <laughs> Još su me zvedali. A taj pjesma ovako ide. Kaže, vani su padali pijanci umjesto snijega. Bio je sjećanj ili januar. Ne sjećam se više. Pozvan u tuđi stan, sjedim u njezinoj sobi bez svjetla, ona u opasnoj dobi, a ja poput pjetla. Pričam joj pjesme. Ona se divila, bedrima, dojkama, kukovima, među noži. Svi cokovima tokovi. ona se divila mojim stihikima, a ja sam pio vinjak. I jedino što je znala reći, pa to je kras. I meni je sve bilo jasno i užasno i strašno i žao i sva bi vlaga dao da mi se vrate riječi što sam ih rekao. Ali bilo je već kasno. Ona je ležala pokraj kamina i kao da se kaje rumena od vatre vina, plakala je i nehoteći griješila je milujući jastuk, misleći pritom da sam mu koji će skočiti. A ja sam bio poznan, ako se ne varam u ovaj stan, tek nešto popiti. I sjedio sam potpuno miran. Do sada je glodala tišinu, vatra se jarcala u kaminu, a ona je pričala o svojoj mački i o ludnici u diskiću i o nekom crnom mladiću koji ima kolaj i deset milijuna na knježici. I meni je sad stvarno sve bilo jasno i rekao sam mladoj pucici, pa to je krasno. To je zaista krasno. I otišao sam padajući sa snijegom po ulici. A to je zaista krasno. Hoćemo li ovaj Enese reći uh, jednu pjesmu, uh, da nam kažete Ništa me kao ne boli? Evo. Dan je kao sunčan, ti si kao veseo, prolaziš kao ne vidjet. Svima je kao lijepo, svima je kao dobro, svima je kao ludo. I ti si kao sretan. Živi se kao u miru, tice su kao slobodne budućnost, kao na dlanu. Savjest je kao čista i suncu je kao jasno o srce kao pjevaj. Svi kao brinu o svima, svatko je prijatelj kao, svima je kao stalo do tebe i do svijeta. I dan kao sviće i ti se kao smiješiš i ništa te kao ne boli. Prekrasno. Ene se, kad bi birali jednu pjesmu recimo da sjedi jedno veće društvo prijatelja i prijateljica i sad red je da se oprostimo, nećemo se više dugo vidjeti. Koja bi to pjesma bila? Pa evo, ova, recimo, što je, ovaj ima ljudi. Ima ljudi. Ne možeš reći nema ljudi. To je kao da kažeš nema nade. I među mrtvima ima ljudi. Ima ljudi jačih od riječi, jačih od zlata, jačih od mržnje, jačih od svojega srca. Samo se ti ljudi ne vide. Nemoj govoriti nema ljudi, i među mrtvima ima ljudi, još uvijek ima ljudi slabih na dobrocu, gorkih na nepravdu, ljudi jači od svojega imena jačih od svoje vjere. Kako možeš reći nema ljudi? Ima ljudi. Još uvijek na svijetu ima ljudi. Ljudi punih stida. Samo se ti ljudi ne čuju u našem glasu. Ni svjetlost se ne čuje, a svijetli. Sad imam jednu ideju. Spomenuli ste Buonaventuru Dudu, a nismo ga stigli ne, izrecitirati. Ne. Molio bih vas da, da jedan jedan komad, jed, jednu riječ Buonaventure Dude date kao poklon našim gledateljima i gledateljicama koji slave Božić. Ne. Što bi izabrali? Znam da je Buonaventura Duda bio i vaš prijatelj ne, da, ne. i da je njegova poezija vaša velika ljubav. Biti mi daj Od uvijek sam volio mjesečinu. U njoj se sve stvari čine u isto vrijeme da jesu i kao da nisu. I sebi sam tako izgledam da jesam i kao da nisam. I kad mislim da jesam, skoro da želim da nisam jer jao o ja koji jesam, više sam onaj koji nisam. I moglo bi biti da k Bogu dođem kao da jesam, a On će mi reći da nisam. A tada bolje bi bilo da me nije bilo. A kad mislim da nisam, bude mi žao jer volim da jesam kako je dobro biti. To možda i ne znam pravo, već samo slutim kako je dobro biti. Jer i je ovo malo što jesam dok nisam. Kako je lijepo biti o ti koji jesi koji nikada nisi, o daj mi dobri, biti mi daj, da jesam i samo jesam, vječno i zauvijek jesam u tebi. O ti koji jesi, biti mi daj. Govorim ja ovu pjesmu u školi, a jedan dječak dođe do mene i kaže, i onda jesi li ti ili nisi? <laughs> Dame i gospodo, dragi gledatelji i gledateljice, bio je ovo neponovljivi pjesnik Henes Kišević, glumac. E, nadam se da će vas ljepota njegovih stihova osnažiti i ohrabriti za ovu godinu koja nastupa. Nek nam svima bude lagana, nek nam svima bude dobra, da nam donese sreće i zdravlja hvala vam još jednom na strpljenju gledajte nas ponovo gledajte i naše druge sadržaje pratite nas i na društvenim mrežama na instagramu facebooku i tiktoku uh, imate najljepše pozdrave od našeg pjesnika i moje malenkosti što bi rekao naš igor mandić kojeg isto nažalost više nema s nama NS, hvala vam najljepša na ovom gostovanju hvala vam, hvala vam na pozivu